gospodine ministre, nalazimo se u jednom od kabineta engleskog. Još jednom dobrodošli u kasarnu Milovan Šaranović u Tanovu. Genata jesu prije svega dva štabna oficira koja imamo u njihovom sastavu, jedan pješadijski vod. Tehnička sredstva, jer za ima. Sve, super to sve što je. Postavlja eksploziv gdje se pripadnici podliježu psihofizičkim naporima i sastoji se iz tri na terenu. Oni uvježbavaju do nivoa da mogu samostalno, da na pomoću kojeg će se pripadnici brže spuštati i realizovati slične zadatke ovima. Kako sam naveo, lako. Tu se pištolj Glock 9 mm puta 9. Vojska Crne Gore također koristi i radi uređaje od proizvođača Harris, jedan vjerovatno najrenomiraniji proizvođač. Ovo je za upotrebu u vojsci, znači za održavanje reda, discipline i kontrole vojnika u smislu korištenja nedozvoljenih supstanci kako god. Gasiš da te puši. Kaže ti srećemo, policija je tu. Neću ništa pojesti dok oni dođe.